Poštovani gledatelji i gledateljice, dobrodošli u novo izdanje emisije Zagrebački prsten. I danas putujemo Zagrebačkom županijom, te vam donosimo pregled najvažnijih događanja s područja županije u proteklih 7 dana. Grad Sveta Nedelja prijavio se na poziv za dodjelu bespovratnih financijskih sredstava, provedba mjera zaštite kulturne baštine, oštećenu u seriji potresa, te ostvario sredstva preko Ministarstva kulture i medija u visini od nešto više od 3 milijuna i 400 tisuća eura. Potpisivanje se održalo za ovaj ugovor koji je sufinanciran u 100%-nom iznosu. Na ovaj potpis ugovora sa tvrtkom Spektar gradnja, naime, ovo nam je najveći pojedinačni iznos koji smo do sada dobili iz Europske unije, ali isto tako i jednim dijelom putem Ministarstva kulture i medija za obnovu jednog objekta. Znači, tu se radi praktički ukupno, kada gledamo, skoro evo, 4 milijuna eura, s time da će tu biti osim te konstruktivne obnove, točnije ugradnje karbonskih vlakana i obnove praktički cijelog tog kritičnog dijela, da ne bi više bilo kakvog potresa. Strane imamo dosta pozitivna iskustva, evo, od obnove, znači, našeg turističko-informativnog centra pa i energetske obnove škola. Praktički prvi milijun kuna kad smo dobili iz Europske unije, baš evo na tom natječaju, ja mislim da ste baš vi evo dobili, tako da imamo jednu dobru suradnju koja je evo sad već više godina. Imamo dosta pozitivna iskustva, evo, od obnove, znači, našeg turističko-informativnog centra pa i energetske obnove škola. Praktički prvi milijun kuna kad smo dobili iz Europske unije, baš evo na tom natječaju, ja mislim da ste baš vi evo dobili, tako da imamo jednu dobru suradnju koja je evo sad već više godina, tako da sam siguran da će i ovaj tu projekt isto biti dobar. Jedva čekam početak radova, i uz naše nadzorne organe, pritom ne mislim na policiju, DORH i ostalo, nego mislim na građevinske inženjere i ostale. Malo ćemo to evo vam i prikazati prema javnosti, pa ćete moći naravno i vidjeti kako zaista dinamički kao teku ti radovi. Da sad previše. Radujem se suradnji ponovno, već smo surađivali s gradom i uvijek je suradnja bila dobra. Ovo je reprezentativni i zahtjevniji objekat od dosadašnjih. Radili smo dosta konstruktivnih obnova. Trenutno radimo paralelno 3-4 konstruktivne obnove, zahtjevni objekat, ali ovaj je recimo reprezentativniji, pa mu se radujemo. Već smo proučili projekte, mislim da radili smo, surađivali smo i sa statičarima do sada, tako da se veselimo i da će kako treba. Da su nekakvi drugačiji uvjeti, da su dulji rokovi, vjerojatno da se povuku novci iz EU, bio bi duži. Proučili smo projekt konstruktivna. Što se tiče ovoga što je predvidio statičar, neće biti, bit će moguće izvesti. Nadamo se da na samom projektu nećemo naći na nekakve, jer je stari objekat i kad se to sve očisti, na nekakve, recimo, probleme koje bi zahtijevale nekakva dodatna rješenja od projektanta i statičara. Nekakva nam je, mislim, svima olakotna okolnost, što je i nadzorni inženjer zapravo statičar, i što imamo sad na jednom drugom objektu, kad je takva situacija, onda on te probleme rješava odmah. Nema potrebe da se za svaki što mi uputimo, recimo neki zahtjev da nam se nešto riješi ili izračuna. U principu, po svim etažama ima dosta posla, od podruma pa do svih međukatnih konstrukcija. Sve se rješava sa novim armirano-betonskim pločama, gredama. Upravo sada imamo nekakvih pitanja za statičara, pa ćemo ostati prije početka, jer moramo čekati početak, ne znam, par dana jer se prijavilo gradilište, da nam pojasni i da vidimo kojom procedurom mi možemo ići. Otprilike ja znam i sa drugih objekata, ali oni nam kažu, možete na početku raditi prvu ploču, pa drugu ploču, pa treću, odnosno paralelno se mogu raditi možda kule, drvene konstrukcije, ali što se tiče armirano-betonske konstrukcije, on nam daje upute kad se šta po dinamici može raditi, tehnologiji. Zato što je i proces sušenja i cijelo to podupiranje moraju se događati ti neki vremenski periodi koji ćemo iskoristiti za neke druge poslove. U gradskoj vijećnici u Svetoj Nedelji održano je svečano primanje državnih prvaka u džudu, autoslalomu te uspješnog inovatora. Povod je dodjela javnih priznanja grada Svete Nedelje, pri čemu je dobitnike dočekao i gradonačelnik Dario Zurovec.
Mladi inovator Tin Oršić dobio je javno priznanje grada Svete Nedelje za osvojenu zlatnu medalju na 20. međunarodnoj izložbi inovacije ARKA 2022 i srebrnu medalju na Nirnberškoj jeni s inovacijom pametna Plenk strunjača koju je napravio uz pomoć svojih školskih kolega. Znači, prilagodili smo tu strunjaču da pomoću nje mogu vježbati mladi i stari i sportaši i profesionalni sportaši na različite načine. Znači, pomoću nje možete gubiti kile, možete vježbati reflekse i možete uspoređivati svoje rezultate s prijateljima. Znači, sad trenutno radimo na aplikaciji za tu strunjaču, pomoću koje ćete moći uspoređivati ja u Samoboru recimo ću moći usporediti rezultate s mojim prijateljem, ne znam, iz Njemačke. Javno priznanje grada Svete Nedelje za izvanredan uspjeh u sportu dodijeljen je džudašici Petri Ugarković za osvojeno prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske za djevojčice u kategoriji do 14 godina starosti i 40 kg težine. Prvi put sam išla na državno prvenstvo zato jer prije nisam mogla jer sam bila premala. I da, imamo ove godine još u 4. mjesecu opet državno prvenstvo i sad se za to spremam. Kakav je osjećaj biti državna prvakinja? Znači, najbolje si u državi u svojoj kategoriji, to je odličan uspjeh. Da, pa dobro, već par puta sam zapravo bila na natjecajima, zapravo puno puta bila prva, ali ovo to je bilo prvi put da sam na državnom bila prva. Koliko dugo treniraš? 7 godina. A koliko sad imaš? 13. Znači od malena od prije škole ti krenula. Nagrađen je i Dario Merlić za osvojeno prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske u autoslalomu za 2022. godinu. Ja sam isto ovdje prvi put, a nam se isto ne i zadnji. Pa u principu automobilizmom se bavim od svoje 15. godine, tako da dug put je i prije ovog uspjeha i nadam se nakon. Jer, mislim, idem, prošle godine sam bio prvak isto u ocensko-spretnošnim vožnjama, što je razina ispod toga autoslaloma. Sad se nadam jedino da idem, naravno, naprijed i neke bolje i veće uspjehe. Gradonačelnik Dario Zurove čestitao je nagrađenima na izvrsnim rezultatima. Koji su ostvarili ovako lijepe i sportske i intelektualne uspjehe, iako ponekad bilo naši sugrađani, bilo roditelji misle da mi to recimo ne registriramo, bilo da dobijemo putem mailova, poruka, Facebooka ili tak, mi to uvijek registriramo. Jedno što se tiče ovih naših administrativnih stvari, mi to moramo ispoštovati oko svih procedure koje jednostavno moramo bilo prema županiji, bilo prema državi se uvijek opravdati. No kao što možete vidjeti, nismo zanemarili, tako smo se odlučili nagraditi. Nadam se evo da će vam to biti jedna lijepa motivacija evo za rad dalje. Bilo da se bavite sportom, bilo da se bavite glazbom, bilo da se bavite inovacijama, vjerujte mi sve to dobro. I vjerujte mi da ako se vi o tome osjećate sretno i ako se o tome osjećate da imate to jedno unutarnje zadovoljstvo i da ste ponosni sami sa sobom, to će svi osjetiti. I vjerujte mi da ćete motivirati puno više ljudi oko sebe nego što si možda i na prvu mislite. Jer kako ono kaže, kako zračiš, tako i privlačiš. Znači, ako se vi osjećate dobro, svi ćemo se osjećati dobro. Ja vam htio čestitati, znači trenirajte, učite, radite i dalje, a mi ćemo vas pratiti i probat ćemo vam pomoći koliko god možemo. Dodajmo da su uz javna priznanja sportašima i inovatoru dodijeljene i novčane nagrade. U novom vatrogasnom domu u Mari Magdaleni u pripremi udruge Ivana Perkovca održana je 10. večer kajkavske ikavice. U programu su sudjelovali kajkavci i ikavci s područja čak 4 općina i župa. Dobrodošli Mari Magdalenu. Puna dvorana vatrogasnog doma u Mariji Magdaleni uživala je u pjesmi, recitaciji i pričama na kajkavskoj ikavici. Večer je pokazala da je rad udruge Ivana Perkovca i na očuvanju i na promociji ovoga specifičnoga govora vrlo vrijedan. Komun najpovi, kad me veseli u brigi, kaj išće z okno gledim. Komun najpovi, kak sam vesela trsja, kaj tu rodi, drivja, kaj ga vitar zible. I hiš hteri domaći živiju, domaćije kaj kaj povidaju, po domaće se spominaju. A te mi riči huhu zvoniju,
pak cinkuš kad kmaši pozivio. Udrugu Ivana Perkovca prepoznale su lokalna vlast te Zagrebačka županija, koja je radu udruge velika podrška od osnivanja. Dojmovi, odlično, odlično, odlično. Čista petica bi u stvari rekla učiteljskim rječnikom plus pet za udrugu Ivana Perkovca, a isto tako i domaćine ovdje iz Marije Magdalene, gospodina Dražena i sve ostale koji su sudjelovali u organizaciji. Cilj nam je uvijek da se ovo glavno na svješnice organiziraju takve večeri i posebno smo ponosni na svoje Magdalenčane kao organizatore i na našu udrugu Ivana Perkovca koja toliko radi na kulturnoj baštini, pogotovo na našoj jezičnoj kulturnoj baštini, na kojoj smo toliko ponosni. A večeras je u ovim divnim ljudima, posvećenim ljudima, mislim na izvođače, se posebno zahvaljujem i oni stvarno svoje vrijeme slobodno troše da bi se ovakve manifestacije mogli organizirati. Bila je ovo večer kajkavske ikavice u općini Pušća koju je priredila udruga Ivana Perkovca. Već 14 godina članice i članovi promiču očuvanje identiteta sutlanskih ikavaca. Rekla sam večeras stihove Stjepana Jakševca, ni te sile kad štigete ni, da ime i rič nam zeme il spremeni. Ova predivna, čudesna, velebna večer eto, dokazala je da ono što radimo kroz udruge, kroz društva, kroz pojedince, kroz sela i doli gor, eto, vrijedi jer okupio se velik, velik broj sudionika ove 10. večeri kajkavske ikavice, ali i velik broj posjetitelja. Kajkavski ikavski dijalekt Donje Sutle nematerijalno je kulturno dobro Republike Hrvatske. Ili sama pišeš pjesme, govoriš ikavicu? I sama pišem pjesme, govorim često ikavicu. Evo, ti znaš svoje prijateljice, ekipa i škole. Vjerojatno neki baš i ne, ali jel da je fora ovak nešto ikavicu znat naučiti? Da, je. Kaj bi bilo da mene nije bilo? Da se mami i tati još jedno dite ni narodilo. Joj, meni, kak bi to strašno bilo. Posebni gosti bili su Groovy a cappella. Važno je što postoje osobe koje razumiju da je kajkavska ikavica bogatstvo hrvatskog naroda. Poruka gostima bila je da prenose govor i riječi na svoju djecu i unuke. Nakon dugog iščekivanja počela je prva etapa obnove Jakovljanskog dvorca. Tijekom stoljeća korištenja isti je došao do konca trajanja, ali sada slijedi konstruktivna obnova. Dvorac u Jakovlju dodatno je oštećen 2020. godine u zagrebačkom i petrinjskom potresu. S polazne točke međutim krenula je prva etapa obnove, omogućena prošle godine odobrenjem sredstava u iznosu 19,6 milijuna hrvatskih kuna Fonda solidarnosti Europske unije Hrvatskom društvu likovnih umjetnika u suradnji s Ministarstvom kulture. Posebno mi je drago, mi smo se družili ovdje u više navrata, radili smo svakakve programe, događanja i bilo nam je lijepo, no ova prigoda je posebna utoliko što su zapravo krenula je obnova. Krenuli su konstrukcijski radovi na dvorcu Oršić-Jakovlje, započinju sa 2,6 milijuna evra, koliko će biti uloženo u ojačanje zidova, konstrukcije, strukture. Projekt konstruktivne obnove ne podrazumijeva ni unutrašnju obnovu i opremu, ni izgradnju krila koje je srušio požar. Procijenjena potreba za tim je dodatnih 9 milijuna eura. To ne znači da ćemo se po završetku konstrukcijske obnove koja se planira dovršiti krajem lipnja moći vratiti u dvorac, početi stvarati i raditi programe još bolje od onih prije, nego trebamo dovršiti, to jest tada krenuti u cjelovitu obnovu za koju treba još više struko više novaca. Vodeći obnovu, Hrvatsko društvo likovnih umjetnika nailazi na značajan iznos troškova koji nisu obuhvaćeni natječajima, za njih predstavljaju izražajno novčano opterećenje. Upravo zato jer smo spremni i željni i rada i stvaranja i druženja i sa lokalnom zajednicom i sa širom publikom, pokrenuli smo zapravo jednu donacijsku kampanju
koja počinje u nedjelju 5. veljače ovdje u dvorcu, kada ljudi, prije svega ljudi iz okolice, ali i oni koji mogu potegnuti, žele potegnuti Zagreba ovdje, mogu razgledati u holu dvorca sve one stvari koje su iz umjetničkih ateljea iznesene. Umjetnici su u ovom takozvanom dvorcu umjetnika ostavili crteže, slike, plakate, knjige, upotrebne predmete, kao i na svakom sajmu antikviteta, uz same umjetnine mogu naći vrlo vrijedne stvari, pa i za malo novca. Ove godine Turistička zajednica Zagrebačke županije po prvi će puta dodijeliti godišnju nagradu Ruža Zagrebačke županije. Ista ide u ruku najboljim županijskim turističkim djelatnicima i objektima. Ove godine Turistička zajednica Zagrebačke županije kreće s dodjelom nove nagrade Ruža Zagrebačke županije za najbolje turističke djelatnike i objekte na području županije. Turističke objekte i djelatnike mogu nominirati lokalne turističke zajednice, Turistička zajednica Zagrebačke županije, te posjetitelji i objekti sami. Pristigle nominacije ocjenjivat će se po kriterijima jedinstvenosti, kvaliteti provedbe, postignutim učinkom i trajnosti u rezultatima, a dodjeljivat će se po dvije nagrade u 6 kategorija: održivi turizam, inovativni proizvodi i usluge, enogastroturizam, smještajni objekti, djelatnici iz uslužnih i ostalih s turizmom povezanih djelatnosti, te društveno odgovorno poduzetništvo. Građani, turistički djelatnici i objekti u turizmu imaju važnu ulogu u stvaranju vrijednosti, doživljaja i iskustva destinacije Zagrebačke županije, a godišnjim priznanjima za izniman doprinos želimo ih motivirati u daljnjem radu i trudu, te pokazati uspješne primjere kao putokaz svim dionicima razvoja turizma, rekla je direktorica Turističke zajednice Zagrebačke županije Ivana Lilović, pozvavši sve uspješne projekte, inovativna poslovanja i održive prakse u turizmu da se priključe i prijave svoja poslovanja, djelatnike ili pojedince. Prijave su otvorene do 15. veljače 2023. godine, a svečana dodjela nagrada održat će se 28. veljače 2023. godine u Velikoj Gorici. Svi zainteresirani više o načinu prijave mogu saznati na www.visitzagrebcounty.hr. U 14. kolu druge hrvatske rukometne lige Sjever odigran je susjedski derbi između RK Rudara i MRK Zaprešića. Teren u Rudama slovi kao teško osvojiva tvrđava za gostujuće momčadi i još je jednom opravdao taj status pobjedom domaćina 31-28. U teškoj utakmici odigranoj u Rudama, momčad Rudara 2 ostvarila je pobjedu na otvaranju proljetnog dijela druge hrvatske lige Sjever u susretu protiv susjeda iz Zaprešića. Usprkos fizičkoj nadmoći gostiju, domaći su se uzdali u svoju brzinu te na kraju uspjeli pobijediti s 3 pogotka prednosti. Pa da, evo, počela je sezona nakon dobrih odrađenih priprema. Ugostili smo Zaprešić, znali smo da će biti tvrda utakmica, znamo da su oni kvalitetna, iskusna ekipa s puno dobrih pojedinaca. Fizički su jako moćni, visoki, ali naša mladost, brzina ipak bila uspješna. Šta bih rekao, ne znam, kao da smo nervozni bili. Taj visok broj golova, taj 31 gol, to je sve došlo iz naših grešaka u napadu. Jako smo puno griješili u napadu, gdje smo onda puno laganih golova primali iz polu kontra, mi nismo uspjeli postaviti obranu, na neku našu postavljenu obranu, imali su oni puno problema, nisu nas mogli probiti i to je funkcioniralo do nekog trenutka, kažem, u napadu, napad nam se košto, makar smo zabrali eto na kraju 28 golova, ali još sigurno neki 15-ak tehničkih grešaka, onda jednostavno nismo mogli se toliko ni obraniti, jer ako čak i ako je fulaš u napadu, barem si imao šut, golman je teže izvući loptu od bilo kuda, a ovak naša tehnička greška, krivo dodavanja, hvatanja i to nas je eto na kraju koštalo poraza. Domaćini su odličnim otvaranjem zatekli goste, koji su nekoliko puta tijekom utakmice došli blizu egala, no nisu imali snage za preokret. Pa je, došli su na 10-5, su došli, nekom time outom smo pokušali to spriječiti, malo da igrači puste, da protok lopte bude malo jednostavniji, brži i bolji. To je rezultiralo nekih 7-3 za nas i u tom trenutku su oni pozvali time out i onda se, opet smo se vratili u staro, gdje opet su na polovinu otišli na 3-4 razlike. Tok utakmice smo se vraćali opet na 1, stvarno smo se borili, trudili smo, imali smo dobru realizaciju u napadu bez tehničkih grešaka, došli smo na 1 i eto onda opet kad trebamo preokrenuti rezultat u našu korist,
kulerni šut, krivo dodavanje, ispadnuta lopta i onda oni to kažnjavaju iz brze kontra. Imali smo dobro otvaranje, znali smo da im moramo vući u leđa, da moramo trčati jako, jer na postavljenu zonu oni su dosta fizički, kako sam rekao, jaki. Da, bilo je na početku, malo su oni slabije ušli, nama se otvorilo, iskoristili su te prilike, ušli smo u rotacije, malo smo onda i pali pa su nas stigli, ali evo, uspjeli smo izdržati do kraja. Iako se domaća momčad sastoji od mahom mladih igrača, na terenu se neiskustvo ili nestrpljenje tipično za mladu momčad nije moglo primijetiti. Prvaci države već neki treniraju, igraju za prvu ekipu Rudara koja igra premijerku, dobivaju tamo sigurno neku minutažu 10 do 15 minuta, tako da ne čudi me, jer stvarno su jaki su u glavi, znaju da 60 minuta se igra utakmica, da je svaka lopta bitna, svaka napad je bitan, baciti se na glavu, točno znaju šta rade, a mi smo kad smo bili postavljeni, znali smo i šta oni rade, pa smo ih tu uspjeli zaustaviti, ali jednostavno ne možeš zaustaviti protivnika koji malo brže povuče kontru, onda mi se pogubimo u napadu i onda su nam zabili te jednostavne golove. Pa ne, to je ekipa koja je odigrala mali milion već ovakvih utakmica kroz državna natjecanja. Dečki treniraju sa prvom ekipom koja se natječe u Premier Ligi, imaju dovoljno već i iskustva i znanja i mislim da su sad i fizički dosta stasali naspram prijašnjih godina, tako da ono, zna se i glava i rep u ekipi i koliko je radi od početka. Imaju zbilja veliku hrabrost i veliki su oni osobni potencijali za i dalje od Ruda, a ako žele nešto moraju ići na glavu, moraju se fajtati sa jačima, njima je ovo odlično iskustvo, odlična utakmica sa jačim protivnicima. Velim, ima tu igrača koji nisu još ni navršili 18 godina dosta, koji su još i kadeti, tako da eto. Zaprešić je u drugi dio sezone krenuo i s nekim novim licima na terenu. Pa, kako bi bio zadovoljan kada izgubiš ovakvu utakmicu, ne mogu biti baš prezadovoljan sa svim igračima. Trebamo još više uklopiti. Prije ove utakmice imali smo tri pripremne utakmice gdje smo pokazali da možemo igrati bolje rukomet nego danas. Gdje lopta je bila brža, dinamičniji smo bili oko miti na gol. Gdje se to danas pokazalo da još nam fali u igranosti, da budemo svi zdravi, da budemo redoviti na treningu, da to može biti još bolje. Na kraju treneri gostujuće i domaće momčadi najavili su na dolazeće susrete 15. kola. Nije, sestre dva dolaze nam u goste, tamo smo eto, uspjeli bod izvući, mogla je pobjeda, mogla je poraza, ali eto, dolaze nam sad nakon nas u goste. Moramo se izvući iz ove opet početne rupe, da opet da nastavimo dobar niz, ako mislimo biti prvi. Da, idemo u goste Ivancu, znamo da nas čeka jako teško gostovanje, tamo je uvijek tvrdo, nije lagano igrati, ali evo, ja mislim ako ćemo biti malo kompletni, ako nam se neće gađati sa premijer ligaškom utakmicom, da idemo na pobjedu. Trenutačno, momčad Rudara 2 se nalazi na drugome mjestu s istim brojem bodova kao i vodeća momčad Petrinje, dok se Zaprešić nalazi na šestome mjestu s istim brojem bodova kao i Sesvete 2. Udruga za dobrobit i zaštitu životinja Indigo sa područja Svete Nedelje najavila je predstavljanje jedne zanimljive nove aplikacije za udomljavanje životinja naziva Indigo spajalica. Predsjednicu udruge Doru Perši upitali smo o čemu se točno radi te kako će izgledati potraga za svojim idealnim kućnim ljubimcem u digitalnom dobu. Naša današnja gošća je Dora Perši iz udruge Indigo za zaštitu životinja, a evo, poštovanje i dobrodošli u emisiju. Dobar dan vama i svim gledateljima. A evo, vi ste nam pripremili jednu, evo ja sam također isto uzbuđen vezano za to, jednu novu, genijalna ideja za jednu novu aplikaciju. A pa mu bilo je vrijeme da nešto napravimo, ova korona nas je bila malo uspavala, vjerujem sve i uopće se nemojmo lagati, mi smo se malo uljenile i kad nam se javila firma Collective Mind, koji zapravo i stoje iza te cijele priče. Mi smo obje ručke prihvatili njihovu ideju i pomoć. Znači, nazvali su nas i ponudili nam da li web, da li aplikaciju, znači nekako tehnološko rješenje koje bi nam pomoglo u našem radu, nazvanu Indigo spajalica. Zbog kojeg zapravo danas i jesmo prvenstveno ovdje, jer je to jedan projekt drugačiji. To je nešto novo u Hrvatskoj, nešto što, ajmo reći, u zapadnom svijetu već funkcionira neko vrijeme, a to je aplikacija za udomljavanje pasa. Znači, sama ideja aplikacije je kad se skine na mobitel, da se odgovori na par pitanja i sama aplikacija će izbaciti sve naše pse koji zadovoljavaju kriterije osobe, znači to je umjetna inteligencija, jel malo ćemo pospajati čovjeka i psa, danas je to moderno.
A zašto smo se upravo odlučili na aplikaciju? Zato jer smo svjesni da danas sve više mladi ljudi koriste tehnologiju, sve više se služe aplikacijama i evo, na sreću ili na žalost, bez tehnologije od danas niti udomljavanja pasa više nema. Pa da se čisto malo bolje približimo i novoj publici, odlučili smo se na taj korak. Sada ćemo napraviti naravno i veliku kampanju da ljudi saznaju da ta aplikacija postoji. Sam predstavnik kampanje bije Ivan Penezić iz grupe Pravila igre, kojemu se isto zahvaljujemo što je prepoznao vrijednost te aplikacije i vrijednost toga što radimo, pa se uključio u kampanju. A mi smo drage volje to prihvatile i zapravo mi smo njega zamolile da predstavlja tu kampanju, jer i sam dečko odnos sa svojim psima ima upravo onakav kakav želimo da i svi drugi ljudi imaju. Znači, stvarno možemo reći da je predstavnik Indiga, predstavnik Indigo spajalice. On je svoju srodnu dušu od peseka našao, a sad je na nama da pomognemo i drugim ljudima upravo putem aplikacije pronaći njihovu srodnu dušu. Došli smo do kraja ovog zagrebačkog prstena. Do iduće emisije ostanite i dalje uz program Televizije Zapad. Doviđenja.